Evo, mi smo prvi u povijesti obranili naslov na Final Fouru prvenstva Hrvatske. Malo šale, ali da, naravno da smo sretne zbog ovoga. Pogotovo kako što smo već prije govorili. Nismo bili u punom sastavu, ali smo pokazali smo da, kao što vidite, ekipa pobjeđuje. I kogod da je bio tu je stvarno dao sve od sebe, odnosno dala sve od sebe, tako da stvarno svaka čast svakoj od igračice koja je došla u Varaždin. Može, dobro večer. Komentar na ovu prekrasnu utakmicu. Utakmica je bila odlična, osjećao sam se lepršavo, a utakmica, znači 2 seta. Prvi set dobila Dubrava, 1 razlik je zasluženo, drugi set smo mi bili malo bolji, na shootoutu si ti obranio zadnji shootout i pobjedili smo, da ti. Svoj komentar, tvoja igra, kako si igrao i zašto si igrao loše? Pa loše sam odigrao, fovao sam par šuteva, napravio par tehničkih, ali ajde, golmani su nas izvukli. I za kraj, šta reći, zašto sam obranio zadnji šut? A ne, pogodio te. Hvala lijepa.